Dame i gospodo, srdačan vam pozdrav na početku nove emisije Hajduk TV. Evo nas i u 27. izdanju službene Hajdukove televizijske emisije. Sezona je završila. Hajdukovci su od sredine srpnja do prošlog tjedna odigrali 31 službenu utakmicu. Travnjacima će se vratiti u siječnju, najprije pripremama, pa od drugog dijela veljače i natjecanju. No tema kad je najstariji hrvatski prvoligaš u pitanju nikad ne nedostaje. Svjetla reflektora vrlo rado sjaje nad Poljudom, iznimka se ne događa ni sad. U predvečer je ove 2010. godine. Tema je mnogo, pripremili smo vam puno toga zanimljivoga, zato ostanite s nama u idućih pola sata u emisiji Hajduk TV. Ja sam Marin Tomaso, igrač Hajduka i pozdravljam sve gledatelje emisije Hajduk TV. Hajduk bi u nastavak sezone trebao ući s novim klubskim vodstvom. Splitski gradonačelnik Željko Kerum dao izjavu iz koje smo izdvojili najvažnije detalje. Hajduk će raspisati natječaj, znači po svim uzancama i pravilima što su tražili navijači pa i svi ostali, znači taj famozni kodeks će biti proveden. Znači to nije smjena Joška Svaguše kao predsjednika, njegovo vrijeme je prošlo, on je svoju zadaću odradio, godinu i pol dana je radio kvalitetno i dobro, napravio dosta pomaka, a sad je vrijeme da se politika makne iz kluba i da dođe struka. Znači, raspisat će se natječaj u kojemu će se tražiti tročlana uprava, znači član uprave za financije, član uprave za struku i predsjednik uprave. I dio nadzornog odbora će se isto tako promijeniti, znači u nadzornom odboru će sjediti i član navijača, član malih dioničara, član klupnih dioničara i ostali su članovi većinskog vlasnika. Znači ide se prema nekom dugoročnom rješenju, transparentno vođenje kluba i da radi onaj tko zna, a ne da bude politik. Mislim da je ovo preventiva i bolje je to napraviti prije prodaje dionica, tako da svatko onaj ko je vlasnik želi da ima dobru upravu i da ta uprava dobro vodi klub. Znači ja mislim da je bolje to riješiti prije prodaje dionica, a o prodaji dionica će odlučiti gradski vijećnici. Ja Andabaka jako gospodina poštivan i otvoren sam i transparentan stalno. Ja sam mu nekoliko navrata rekao da nije pošteno koliko je puta on izišao u medije i to uglavnom prije utakmice. Znači, praktički za Jako Andabaka se nije čulo dok nije došao u Hajduka, bez obzira što je on i mene drag, ja njom nismo prijatelji, ali sam otvoren. Za Jako Andabaka se nije čulo prije nego je došao u Hajduka, on je dobio kroz Hajduk takvu marketinšku promidžbu da to košta više od tih 14 milijuna kuna i pitanje hoće li Jako Andabaka uopće biti u idućem nadzornom odboru. Vidite, svak kroji svoju sudbinu. Postoji stara izreka iz Peci pa reci. Svaguša se malo sa novinarima slizao, čin o njemu ne pišu kritike, znači da je s njima u talu. Ne, Hajduk egzistira, ovo je najbolje vrijeme za to napraviti jer nema utakmica. Znači, postojeći predsjednik je tu dok se ne završi ovaj natječaj. Znači, natječaj će već izići ovaj tjedan, prije 100 godišnjice kluba će biti sve završeno, bit će i nova uprava i novi nadzorni odbor i kreće se u jesenji dio prvenstva. Neće Svaguša zabrati ništa. Svaka uprava ima tijelo iznad sebe, to je nadzorni odbor. Tako da nadzorni odbor mora odlučiti svemu. Ne može napraviti niko pojedinac ništa. Pa zadovoljan sam što je napravljeno, ali sam siguran da je se moglo napraviti više. Postoji puno pravnika u gradu koji se vode računa o poštivanju pravila i propisa. Ja sam Dinko Trebotić, igrač Hajduka. Pozdrav svim gledateljima emisije Hajduk TV. O ovoj će se temi puno govoriti i u idućem razdoblju, a mi ćemo se nakratko osvrnuti na završnicu sezone.
Hajdukovci su zajedničkim ručkom u klubskom restoranu kazali zbogom 2010. godini. Novo okupljanje je najavljeno za sredinu siječnja. Posljednju utakmicu odigrali su bijeli kod Anderlechta u Briselu. Porazom su zaključili nastup u Europskoj ligi, te im je za proljeće preostalo okrenuti se prema HNL-u, gdje ih očekuje 12 utakmica kroz koje će pokušati nadoknaditi minus od 5 bodova u odnosu na zagrebački Dinamo. Ja sam Marin Ljubić, igrač Hajduka, pozdrav svim gledateljima emisije Hajduk TV. Posljednji dan zajedničkog druženja u ovoj godini Hajdukovci su proveli s djecom koja se liječe u splitskom KBC-u. Igrači, stručni stožeri i čelnici kluba posjetili su dječji odjel, te su tom prigodom mališane razveselili svojim dolaskom i prigodnim poklonima. Splitski nogometaši poželjeli su djeci brzo oporavak te najljepše želje u 2011. godini. Ja sam Božidar Radošević, vratar Hajduka. Pozdrav svim gledateljima Hajduk TV-a. Iste večeri Hajdukovci su primili i priznanje za najbolju momčad Dalmacije, a prvi topnik prve HNL Ante Vukušić proglašen je najboljim sportašem Dalmacije u izboru sportskog imena Dalmacije kojeg organizira Slobodna Dalmacija. Čitatelji Slobodne dodijelili su Hajdukovcima i Vukušiću najviše glasova, a priznanja su ovogodišnji laureati primili na prigodnoj svečanosti u splitskom klubu Hemingway. Nagradu su u ime Hajduka primili direktor Josip Grbić i kapetan Srđan Andrić.
Eto, prvo iznenađen sam što sam dobio priznanje. Stvarno nikad nisam mogao sanjati da će mi se ovo dogoditi u Hajduku, pogotovo u prvoj godini za prvu momčad. Tu sam prošao dosta lijepih trenutaka ove godine i cijeli život ću je pamtiti. Pa za sebe ocjenio odlično gdje sam bio prošle godine kad sam nisam bio tako reći među 18. Eto, ove godine sam, zahvaljujući treneru Stanku Poklepoviću koji mi je dao puno povjerenje, isplivao. Eto, tu sam sad standard. Pa eto, Hajduk, ulaskom u Europsku ligu smo nešto ostvarili što nisu mnogi nakon 15 godina. To je nešto savršeno, eto, malo smo u prvenstvu kiksali, a nadam se da ćemo u drugom dijelu to ispraviti i biti ispred Dinama. Očito je i da je Hajduk ove godine ispričao jednu krasnu sportsku priču, priču koju su evo sada naši gledatelji, odnosno stanovnici i čitatelji Slobodne Dalmacije prepoznali u cijeloj Dalmaciji. Jako puno nam znači ova nagrada, jer ona je potvrda onoga što stalno ističemo, a to je da Hajduk želi sa svojim momcima, na krilima svoje mladosti ići dalje, graditi kvalitetnu momčad i postizati kvalitetne i dobre rezultate. Eurodau Split, vaš najveći Volkswagen partner u Dalmaciji. Ja sam Ante Vukuš, napadač Hajduka, pozdravam svih gledateljima emisije Hajduk TV. Čitatelji Slobodne su Hajduka izabrali za najmomčad, Vukušića za najigrača, a zanimljivo je bilo i utrci za najboljeg Hajdukovca prosinca u organizaciji vašeg Hajduk TV-a. Iako su se u posljednjem mjesecu odigrale samo tri utakmice, novinari su imali dovoljno materijala za odabrati najboljeg. Podsjetimo, poraženi Hajduk u tom razdoblju od AEK-a slavili su bijeli kod Šibenika, a godinu zaključili porazom u Briselu. Na šestom je mjestu Ibričić, koji je dobio jedan od 27 mogućih bodova. Peti je Trebotić sa dva boda. Na četvrtom je mjestu Hrvoj Vejić, koji je dobio 10 od 27 bodova. Drugo mjesto podijelili su Srđan Andrić i Marin Tomasov sa 12 bodova, dok je Hajdukovac prosinca sa 14 osvojenih bodova Anas Šarbini. Ja sam Anas Šarbini, napadač Hajduka, pozdrav svim gledateljima emisije Hajduk TV.